Slovenac Tom Kačevar Dešman osvajače je teniskog turnira Sarajevski Kiseljak Open 2018. Rezultatom 6-7-3-6 u finalu je bio bolji od Njemca Elmara Eupovića. Bez obzira na kišu, publika je imala priliku vidjeti odličan tenis. Pokale je prilikom svečanosti zatvaranja turnira finalistima dodijelio načelnik općine Kiseljak Mladen Mišurić Ramljak, a novčane te druge nagrade direktor turnira Robert Biletić. Mislim da je to za mene bio stvarno dobar meč nakon puno ozljeda i svih stvari što sam im imao posljednje 3 godine. Baš mi je to nešto ovako, mislim, vrlo mi je drago što se to baš tu dogodilo zbog toga jer sam bio tu već par puta i hvala svima organizatorima i baš je ovo lep turnir. Kakav je bio sam ovaj meč? Sam ovaj meč za mene je bio najbolji u ovoj sezoni, baš nisam pravio dosta grešaka, tako da ne znam, sve je išlo kako sam ja želio, tako da nemam dosta riječi i mislim da nadam se da ću ovako i nastaviti ovu sezonu. Tom je odigrao od početka dobar meč, za mene uslovi nisu bili najbolji što je kiša padala i tako nisam mogao moju igru razviti. Ali ipak probao sam odigrati do kraja, Tom je odigrao fenomenalno i svaka mu čast i sve čestitke i sve najbolje za budućnost. Ovo je treći put već ovdje, bio sam 2015. i 16. ovdje. Turnir je strašno fin, klub je fin, ljudi su strašno ljubazni i svaku godinu došao, stvarno, jer je turnir stvarno ekstra napravljen, stvarno super. Pohvale za organizaciju turnira uputili su i sami finalisti, složivši se kako su uvjeti s obzirom na kišu ipak više odgovarali Slovencu, koji je dan ranije igrao i finale parova, u kojem je pobjedu osvojio australski par Propogija Poudziunas. Svečanosti zatvaranja ispred pokrovitelja i sponzora nazočili su i predsjedateljica Doma naroda Parlamenta Federacije BiH Lidija Bradara, ispred Federalnog ministarstva kulture i sporta Goran Lulić, Svjetlan Stanić ispred grupacije Stanić te Marin Malbašić kao predstavnik Sarajevskog Kiseljaka. Supervizor turnira bio je Uzur Uščuplić, dok je finalni meč sudio Aleksandar Stekić. Kad su igrači zadovoljni i publika, jeli, onda i mi organizatori jednog ovakvog događaja smo naravno zadovoljni, jeli, i nadamo se, jeli, da iduće godine da ćemo napraviti još jedan korak naprijed, jer nikad nećemo reći da je to, nego u principu uvijek je važno napraviti korak naprijed i upravo sa takvom taktikom smo došli do ove razine, jel tako, i možemo sigurno bez ustručavanja reći da je ovo jedan od najboljih turnira ove razine, ne samo u Bosni i Hercegovini, nego i širi. Podsjetimo, turnir je svečano otvoren 25. svibnja. U 9 dana nastupilo je ukupno 80 tenisača sa svih kontinenata. 3 dana su trajale kvalifikacije, a u glavnom dijelu turnira natjecalo se ukupno 32 tenisača. Ono što na kraju mogu samo se zahvaliti, jeli, to jest igračima koji su sudjelovali na turniru, svim sponzorima koji su nam omogućili da se ovako nešto održi, jeli, i naravno predivnoj publici koja svake godine vjerno prati ovaj turnir, i naravno vama kao medijskim pokroviteljima hvala još jedan put. Riječ je o međunarodnom teniskom turniru koji spada u kategoriju jednog od najjačih teniskih turnira u Bosni i Hercegovini. S obzirom da se isti održava pod okriljem ITF-a, Međunarodne teniske asocijacije, a boduje se i za ITP ljestvicu. Turnir je održan u organizaciji teniskog kluba Eliptik i općine Kiseljak. Ovo je 19. ukupno i 9. izdanje turnira pod okriljem ITF-a. Turnir se ove godine održao pod visokim pokroviteljstvom hrvatskog člana predsjedništva BiH doktora Dragana Čovića.